Ne mogu shvatit šta je vama bitno. Sere te pomine na bitu si se stisao. Bitch ko sada dominiram bitom. Crazy flow-u upadam sa stilom. Sa ripom lagano, lagano usporim. Mogu do sutra, nikad se ne umorim. Pa sada rokam kao sada. Ne padam lako od tih rada. Ne zalazi u mračni dio grada. Ko će ući u mraku, zapita se sada. Da, ne postoj zada nada. Sve se vraća, sve se plaća. Vrati nazad da pokidam matru. Pokidam da, kao tvoju malu. Nije šala, staviju na stranu. Studio crkva, ispovjedam na majku. Ja papir je meta, neću stat dok neću je dio svijeta. Volim kad zarolam jednu po jednu, 24 sata svaki dan u djetu. Nemate sive, širim pozitivu, legalizuj da uživam u dimu. Prvo snimam, a onda se zezam, da pokažem svima da sam toga vrijedan. Pišem te lajne kao da su zadnje, igram se s riječima kao s djecom mame. Bam bam, sada pjesku kao bombe, tik tak pazi sada da ne rokne. Ne očekujem ništa, ni slavu, ni pare, želim da sada po pjesmama me pamte. Ugasim te poput svjetla, moje vrijeme dolazi, scena nije svjesna. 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 Da, da.